operi Slupovci. Odakle, kako? Kako, na putu. Opiši nam malo, s čim si ga skinuo, kako? Najprvom. Snajperom išao dole cijelu noć. Najprvom, da, cijeli dan. Ne spava, čuje, tri dana pratim. Donje, ga upazio. Hoće li ih još biti takvi? Da, normalno da će biti. A još koji pozidio, digne kako. Jedno na puški ima sve zarezi. Još reći kako se zoveš. Zračak Stajac. Joj, ne smiješ kući. On ne pije u pozdrav.